dragi moji, dobrodošli na moj kanal. Ako još niste bili, ako ste novi, pogledajte neke od starih videa. Za danas sam pripremila novi tutorial, makeup tutorial. Ovo je rezultat, kao što možete vidjeti. Jedan ljetni bronzing look, kao što vidite na meni. Uskoro ću vam pokazati kako sam sve to napravila. Jedan lagani, lagani smoky eye. Bez konturinga, konturing sam radila lagano, samo sa bronzingom koji ćete upravo vidjeti sada. Nadam se da će vam se svidjeti, pa krenimo. Na lice sam naravno prije svega nanijela kremu za lice kako bi osvježila izgled i naravno kako bi mogla puder lakše stavljati na lice. Sa Beauty Blenderom, najdražim načinom za nanošenje pudera. Od pudera trenutno koristim Sephora 10 Hours Long Wear. Zaista sam zadovoljna s njim i evo, do sad stvarno nikad nisam imala problem. Nakon toga slijedi highlighting, odnosno prekrivanje podočnjaka i zone ispod očiju na način da radim kao jedan trokut uz nos, malo dolje do sredine nosa i onda nazad do očiju. To radim sa CoverFix-ovim kontur kitom sa brojem 1. Po sredini nosa povučem uvijek jednu laganu crtu, isto te boje, kako bi vizualno stekla izgled tanjeg nosa. I naravno nakon toga sa Beauty Blenderom, sa špičastim krajem, blendam sve to. Kao što sam vam već najavila u uvodu, u ovom tutorialu nema previše konturinga. Više se sve radi na sjenčanju, nekom laganom, znači više highlightingu, kao što možete upravo vidjeti. Zapravo cijeli konturing, taj neki blagi, radim sa bronzerom. Ovaj odlični Lancome-ov bronzer u kistu, odnosno u četkici, bit će vam savršen za nanošenje i za konturing vašeg lica, znači doslovno vam ništa drugo ne treba osim ovog malog proizvoda. Bronzer kao najbitnija stavka ovog looka, ali ništa manje bitan highlighter. Kao što vidite, koristim highlighter sa kontur kita od Anastasije Beverly Hills. Nanosim ga na vrh ove jagodice, malo iznad obrva i naravno po nosu i malo iznad usana. Za naravno glow i sjaj kakav želimo dobiti ovim lookom. Naravno, neizostavno rumenilo, ono što daje onaj zdravi sjaj licu. Ovog puta sam odabrala Chanelov u boji breskve. A sada prelazim na oči koje ću šminkati Naked paletom od Urban Decay-a i Sephorinim setom četkica za šminkanje očiju. Prvo stavljam srednju boju preko cijelog oka i cijeloga kapka da bi mogla vanjske kuteve oka osjenčati tamnijom bojom, a unutarnje kuteve oka osjenčati svjetlijom bojom kako bi dobila taj 3D efekt, neki lagani smoky eyes. Uzimam četkicu za blendanje kuteva i sa njom ću nanositi tu tamniju boju kao što sam vam i najavila. U kuteve vanjskog oka nanosim tamniju boju, kao što možete vidjeti. Ovim načinom šminkanja postići ćete dubinu oka. A ovom četkicom za blendanje, koju upravo vidite, morate jako dobro izblendati kuteve kako se nigdje ne bi primijetili neki oštri prijelazi. Nakon toga koristim četkicu koja ima tanki i špičasti vrh kako bi napravila mačkasti oblik oka, odnosno vanjskih kuteva oka, koju ću na kraju sa istom onom četkicom koju sam imala malo prije u ruci za blendanje sve te krajeve, odnosno kuteve, izblendati jako dobro. Kao što sam rekla, nikad se ne smijete dopustiti da ne izblendate dobro oči. Vidjet ćete sada evo kako su bili oštri prijelazi, a nakon ovog blendanja će biti lijepi, mekani prijelazi i to znači da ste dobro našminkali oči. Nikad to nemojte zaboraviti. Sada ponovno sa drugom četkicom, više ovalnom, stavljam ispod obrva bijeli, odnosno svjetlo-svjetlo-roskastu nijansu koju ćete naći pod prvom bojom u Naked paleti, kako bi
mi podiglo obrve još više, to ćete vidjeti tek kad napravim obrve i kad ih iscrtam. Sada sam uzela ponovno još jednu četkicu za osjenčanje donjih kapaka ispod očiju. Povezujem crtu mačkastu od dola prema gore. I naravno sada slijedi crna olovka u gornji kutavi oka, samo malo, malo, kako bi maskara bolje sjela i kako ne bi imala rupe. Ovo je jedan mali trik. Nikad nemojte olovku ostaviti na ovaj način, već ju izblendajte ovako na ovaj način sa četkicom, samo malo kako bi bolje prionula na kapak. Nakon tamnih boja slijede svijetle boje i svjetlo sjenčanje gornjeg unutarnjeg dijela kapka. Kao što možete vidjeti, na prednji dio kuta i na sredinu stavljam svijetlu boju sa debelom četkicom, a sa tankom špičastom stavljam u kut, sami kut oka i gornjeg i donjeg kapka, kako bi otvorilo oko još više. Ima tu još jedan mali trik koji ću upravo napraviti, a to je bijela olovka na unutarnji kapak oka. Obožavam taj trik i na ovakav lagani smokey eyes uvijek je dobro staviti u unutarnji kut i na unutarnji kapak oka na ovaj način bijelu olovku. Pogledajte samo efekt koji se dobije. Dobra maskara je uvijek pola dobro odrađenog posla i zato ja obožavam ovu od MAC-a Upward Lash, jedna od najboljih maskara ikada. Za ovaj look sam odabrala staviti samo maskaru jer je ipak prirodni i nekako umjetne trepavice sad ne bi išle na to. A sada statement dio svakog beauty looka, a to su naravno obrve, odnosno iscrtavanje obrva. Za ovaj bronzing, jednostavni summer look gdje nemam previše šminke, odlučila sam se malo jače iscrtati obrve, a to radim sa svojim novim čarobnim štapićem, odnosno olovkom za precizno ocrtavanje obrva od Benefita. Kao što možete vidjeti, s jedne strane ima tanku olovku za precizno iscrtavanje i doslovno crtanje malih dlačica, a s druge strane ima četkicu za izravnavanje i zaglađivanje obrva, kako bi vam onako stajale cijeli dan kako ste i zamislili, jel? I nacrtali ih. Ima tu još nekih stvari koje volim koristiti, ali ovog puta nisam koristila. Naravno, usne. Usne su isto tako jedan od ključnih dijelova svakog beauty looka. Ja volim sa olovkom koja je nude boje ocrtati krajeve usana na neki srcoliki način, da podignem gornju usnu i donju, naravno, tako da izgledaju jednolično. To je nekako moj statement look na koji način ja radim usne. A ovdje koristim za ovaj look prefini i predivni, takve fine teksture i takvog divnog mirisa, novi makeover ruž, boje usana, nude sa nekom laganom ružičastom pod nijansom, možda čak i nekih plavkastih tonova pod tonova, za davanje nekog zaista prirodnog bronzing looka. Nisam ga htjela ostaviti samog, nego sam htjela dodati malo sjaja, pošto je ipak ovo sjajni glowy look. Na ovaj način sa jednostavnim sjajlom koje možete kupiti u DM-u doslovno ili u svakom dućanu, vrlo jeftino. I na kraju naravno još jednom highlighter, i to je posebni od MAC-a, odnosno MAC-a kako već zovete, na vrhove jagodica koji je bronzing onako zlatnog sjaja. E, ovo je neki završni touch, lagani puder koji izlazi zapravo u šljokicama, kao što možete vidjeti, daje vam neki završni glowy sjajni touch. Evo, dragi moji, to je bilo to. Nadam se da vam se sviđa. Sad sam malo raspustila kosu. Naravno, možete zavezati u neku misi punčicu ili neku od modernih frizurica kako se danas nosi. Ovaj look je sve što trebate za ljetne večernje izlaske.
ništa previše šminke, samo lagani bronzing, sve vrlo prirodno. Ako vam se sviđa ovaj video, dajte mu like, naravno subscribe-ajte se ako još niste, kako ne biste propustili sve buduće videe koji dolaze na mom kanalu. Naravno, pratite me na Instagramu, Facebooku, Twitteru, Snapchatu, Sonja Kovač. Tamo možete pratiti sve događaje. To bi bilo to. Vidimo se do nekog idućeg videa, tutoriala ili vloga. Ostajte mi divni, lijepi, krasni. Šaljem puse. Pa!